našeg sabranja danas ovdje jeste uzvišeno djelo otvaranja jedne bogomolje. A svaka bogomolja treba da predstavlja svetionik Božije volje, koja nas priziva riječima da smo svi mi djeca jednog Oca nebeskog. Potičemo od istih prvostvorenih ljudi u svim svojim različitostima i sve nas je stvorio jedan isti Bog. Ne mogu danas da se ovdje ne sjetim riječi blaženopočivšeg patrijarha Pavla koji kaže da se ljudi ne razlikuju po vjeri, nego po tome da li su ljudi ili ne ljudi. Mnogo puta život nam svjedoči da Bog ne gleda ko je ko, nego da nas prepoznaje po tome da li smo spremni na žrtvu i ljubav prema svakom čovjeku. Vjerujem da Bog od nas očekuje da u svakom čovjeku prepoznamo čovjeka kao stvorenje ruku Božjih. Neka se ni u jednoj bogomolji, bilo čija da je, ne propovijeda mržnja, nesloga, netolerancija, sve ono što može dovesti do nemilih događaja, koje mi, nažalost, u svojoj bliskoj istoriji prođosmo, svi osjetismo, suzama zalismo i tugom obavismo. Slobodan sam reći da nam takve bogomolje ne trebaju, već one u kojima će se propovijedati ljubav prema Bogu i prema bližnjem. Neka bi Bog dao da misija i ove bogomolje bude na duhovnu radost i korist vas, vjernika. Živjeli!